hvala što ste nam došli i što ste nam uveličali ovu priredbu današnju. Hvala i vama što ste nas pozvali. Dobro jutro svima. Upravo se nalazimo u prekrasnom Splitu. Sretni i ponosni što smo stigli. Naša Ema je danas među prvima ovdje. Ema, pozdravi sve naše gledatelje. Negdje nam je ovdje naša solistica Leona koju upravo sada tražimo, ali da ja ne dužim, pogledajte scenu kako je prekrasna. Upravo danas na ovoj pozornici nastupamo sa pjesmom Pjevam djeci cijelog svijeta. Jedva čekamo da ju čujete. Evo naša Leona. Jedva čeka nitko. Naša najvrijednija ranojutarnja ekipa već je u Splitu. Dobro jutro. Dobro jutro, Leona. Dobro jutro. Kako si? Dobro. Jesi li se naspavala? Ne. Nisi, dobro, nema veze, to ćemo tijekom dana obaviti, negdje ćemo se odmoriti. Reci ti meni, jesi li spremna za mali Split? Jesam. Mali Split i za veliki nastup? Da. Jesi. Kako se zove tvoja današnja pjesma koju ćeš izvesti? Pjevam djeci cijelog svijeta. Sjajno. Ema, znaš li ko će još nastupati danas na malom Splitu? Pa ja mislim da će nastupati. Dobro, od naših ekipe naše, Paola, dobro, ko će još doći? Tija. Paola, Tija. I Eluana. I Eluana, dobro, znam ja da će nas doći još puno, bez obzira što smo u Splitu na moru, tko će još doći? Lara. Mi se jako volimo skupiti na najdržem nam festivalu. Evo, prva ekipa već iza izlazi, radujemo se njihovom nastupu. Malo ćemo vam sve posnimiti da vidite što se ovdje u Splitu događa. To je broj 11. Evo, Leona nam je prospravna za generalnu probu. Idemo vidjeti kako će to izgledati. Zagrećanke i dečke, broj 11. Devet i pol. A koliko dugo se baviš pjevanjem? Pa,
svijet, raširi svoja krila, s maštom igraj se, toliko lijepog još te čeka, sajnom dječjem tu, teči šaraj stvaraj, osim kaza će ti tu. Generalnu probu smo upravo završili i sada pohodamo najljepšom rivom na svijetu. Nadam se da se niko neće uvrijediti, ali ova splitska riva zbilja mami sve poglede. Evo, možete i vidjeti. Zbilja je sjajna. Izvođači na Malom Splitu su bili... Ja ću prije toga reći, Splite grade, u srcu te nosim, Splite grade, s tobom se ponosim. Ovdje je Dioklecijan došao samo na jedan dan, a ostao je u Splitu, najljepšem gradu na svijetu, za sva vremena. Eto, očito se neki novi projekat sprema, ali o tome vam dalje nećemo govoriti, uskoro ćete sve to vidjeti. Pozdrav! Popili smo puno kava, pojeli smo puno sladoleda, jel' tako? I ti si pojela. I ja sam pojela i sladoled, i ručak, i sve. I sad smo došli ovdje na prokurative. I ovdje nam je prekrasno, nema više sunca, malo je hladnije. Vi ste stigle iz Zagreba, jeste stigle sve iz Zagreba. Otkud si ti, Korina, došla? Iz Zagreba. Iz Zagreba, Iva? Iz Supetra. Došla si iz Supetra i ostavila si more i kupanje. Da. Pa što je važnije, zapravo, more i kupanje došla iz ili... Otkud si ti došla? Iz Zadra. Iz Zadra. A Iva, je li važnije more i kupanje ili Mali Split? Što je važnije? Mali Split. Mali Split, slažem se, i meni je važniji. Mila, otkud si ti došla, ljubavi? Si ti bila već negdje na moru ili gdje? Na moru. Na moru, jel znaš u kojem mjestu? Da. Kako se zove to mjesto? Dobro, to ćeš nam otkrit poslije. A Nina, otkud si ti stigla? Od Splita. Iz Splita, pa ti si nam prava Spličanka. Jel jesi? Naša Nina je u zboru Zagrepčanki i dečki, a prava Spličanka, eto, nas raduje. Sada čekamo naše ostale prijatelje koji će sada doći na našu generalnu probu. Scena je prekrasna, ogromna je pozornica i jedva čekamo stati gore, zaplesati, zapjevati i pokazati se našoj dragoj splitskoj publici. Pogledajte ovo, prekrasno je. Iz svih gradova naše lijepe, prekrasne Dalmacije, s našeg prekrasnog mora. Idemo vidjeti koliko smo zaboravili našu koreografiju, pjesmu, ali sad ćemo se mi svega toga prisjetiti i biti na nivou večera. Neobičan san, čula sam poznat glas, iz dubine srca nitko nije znao otkuda on stiže. Kao da je vjetar donio ga k meni. Pozornica mene zove, mikrofon u ruci, nitko ne zna kakav je. Osjećaj kad pjevam, cijeli svijet je moj. U srcu i u duši, cijeli svijet je moj. Zavidlim na pjesmu. Iz dubine srca svoga moja pjesma neka nosi ljubav. Moja pjesma neka nosi, moja pjesma neka nosi ljubav. Samo ljubav. Moja pjesma neka nosi ljubav. Dok jedni vježbaju da budu superstar, naša Leona je spremna za večerašnji nastup. Mi smo upravo, Leona, odradili generalnu probu. Kako je proba prošla? Jesi li zadovoljna? Jesam. Jesi. Leona, koliko dugo ti pjevaš, reci nam? Već 3 godine. 3 godine pjevaš? Dobro, a reci mi, je li ovo tvoj prvi festival? Ne. Pjevala sam i u Lisabonu.
mi i dva puta sam čak još pjevala na Malom Splitu. Malom Splitu, odlično. Mi Mali Split jako volimo, tako da mu se radujemo večeras. Kao da je vjetar donio ga k meni. Pozornica mene zove, mikrofon u ruci, nitko ne zna kakav je. Osjećaj kad pjevam, cijeli svijet je moj, u srcu i u duši, cijeli svijet je moj. Zagrljena pjesmo. Zašto se raduješ večerašnjem festivalu? Što je to tako posebno i važno? Zato što ćemo se družiti. Volim svoju pjesmu. Što je to tako posebno na Malom Splitu? Zašto mu se toliko raduješ? Zato što ću upoznat nove prijatelje i zato što ću po prvi put izvesti svoju pjesmu. Prvi put ćeš izvesti svoju pjesmu, tako je, točno. Mali Split traži nove pjesme i upravo Leonina pjesma je večeras izabrana kao jedna sjajna pjesma da zapjeva cijeloj djeci Hrvatske, to jest pjevam djeci cijelog svijeta. Leona, pozdravi svu svoju publiku. Tako, mahnim. Ovo je Leonina prijateljica Anja. Anja, pozdravi i ti našu publiku. I uskoro brojimo sitno, brojimo samo 2 sata do našeg Malog Splita. Pozdrav svima. Upravo ulazimo u Split, ovo je ulaz za izvođače. Zagrepčanke i dečki se skupljaju ovdje. Večeras opasno šljaštimo. Je još naša ekipa, neki su zbrisali s druge strane. Ovdje se divimo haljini naše prijateljice Marine. Marina, molim te, makni nam! Bravo, svi ste mi odlični, odlični. Županija, medijski promotori, televizija Jadran, Slobodna Dalmacija, 24 sata, Večernji list, Radio Dalmacija, Radio Sunce, Gradski radio... Draga djeco, dame i gospodo, dobro vam večer i dobrodošli na 29. Međunarodni dječji festival Mali Split.
našim snovima. Slavimo ljubav i život i krenimo u visoki let. Suri se starme ti i svijete do trnuti, sve ostale u svojim ti, nam svijeta se pobeti. Suri se starme ti i svijete do trnuti, baby.
članice plesnog zbora Zagrepčanke i dečki. Tu je i solistica Leona Čatić sa pjesmom Pjevam pjevci cijelog svijeta. Sa našim skladbama iz Lipa.